su u Mostu stali iza njegove kandidature da on doista bude na toj listi? Od početka je bilo planirano da kolega Miletić bude na listi. A što se svega ostalog tiče, ponovit ću, znači nije problem u listi za Europski parlament. Ja sam vas samo s obzirom na interes javnosti i sve priče koje su kolale izvijestila o tome što se dogodilo i oko kreiranja same liste za Europski parlament. Ali naše razilaženje se odnosi na čitav niz nekih drugih stvari koje nismo jednostavno uspjeli razriješiti. Ali to nije nikakva tragedija, to ne znači da nećemo surađivati. Zašto onda niste prije odustali od toga? Pa rečeno vam je, s obzirom da u toku same kampanje je došlo do jednog oblika razilaženja između mene i kolega Miletića, a došlo je ne na temelju različitih stavova, nego na temelju činjenice da se kolega Miletić javno ogradio od mene, smatrala sam da bi bilo neprimjereno da ja nosim zajedničku listu i da to ne bi bilo korisno za samu listu. Zašto ste zadnji dan od toga da vodite tu listu ako je bilo prije planirano da on bude na toj listi? Tko vam je rekao da sam odustala zadnji dan? Kako zvuči? Kad ste odustali? Mi smo raspravljali o tome čitav ovaj tjedan. Za početak niko nije ni raspravljao o listi za Brisel, za vrijeme same kampanje za Hrvatski sabor, jer nam je to svima bio prioritet. Dakle, mi smo uopće počeli raspravljati o listi za Brisel tek kada su završili izbori, a i tada tek nekoliko dana nakon, s obzirom da smo čekali kako će se raspast budućnost Hrvatske, jer smo svi bili fokusirani na to kao i ostatak zemlje. Lista za Brisel je došla na dnevni red tek zadnjih nekoliko dana. I onda smo svi razmišljali o tome što učiniti i svako je podijelio svoj stav. Ja sam vam rekla koji je bio moj stav. Pa sad da ste štetu Mostu da ste to napravili prije, poručili stranci da to ne želite, možda se mogu naći neko drugo rješenje, a ne da sad se stvara dojem loma i raskola koji nanosi političku štetu stranci u kojoj ste na neki način ipak sudjelovali. Jer to bilo moguće ipak riješiti na neki drugi način, a ne tek nakon što ste izvojevali mjesto u Saboru. A kada se to prije moglo riješiti? Kada se sam predmet razlikovanja u stajalištima između mene i kolege Miletića dogodio zadnji tjedan kampanje. Točno dva dana prije kraja kampanje. I da onda naštetim kolegi Miletiću da ga prozivam javno. Ne bih to učinila. Pa jeste li vi kada tražili od vodstva stranke da nekako kaže Miletiću da se ne odvaja od vas ili da nekako stane na vašu stranu prije samih parlamenta? Dakle, mi smo razgovarali o različitim stvarima i doista mislim da i kolega Miletić kada je tada postupio, pitajte njega zašto je tako postupio. Nismo mi prije toga imali takve rasprave, nitko to nije ni očekivao. Dakle, kako ću ja to tražiti unaprijed kad ne znam što će se dogoditi? Pa je bilo dovoljno vremena. Kada je bilo dovoljno vremena? Kad se ono odvazio. Pa kolega Miletić to nije napravio na početku kampanje, nego dva dana prije samih izbora. Ogradio se od mene. Dakle, imali ste vremena među vremenu. Koje među vremenu? Čim ste vidjeli da se ugradili? Dakle, doista evo ne znam što želite da vam kažem. U trenutku kada sam smatrala da je to primjereno, ja sam razgovarala. Jeste li znali da neće biti na listi? Nisam se ničemu nadala. Nemamo se mi što čemu nadati. Dakle, nismo čekali do zadnjeg trena, razgovarali smo o tome zadnja tri dana. Nisam uopće čekala do zadnjeg trena, samo sam sazvala konferenciju za medije danas zato da bi Most mogao u miru predati svoju listu za Brisel u konzultaciji s njima. A s obzirom na sve netočne informacije koje su bile prisutne u javnosti, poglavito činjenicu da sam ja inzistirala na tome da Nino Raspudić bude na listi Mosta i tome slično. Da li ste su sazvali prije nego što je što objavljeno? Točno, zato što već tada meni nije prestao zvoniti telefon i već tada smo dobili informaciju da će stvari izaći. Informacije ili ste sad svoj predstavljeni tekst? Vi ste li danas napravili isto, odnosno razlišli se s Mostom, da nije uopćenito bilo ove situacije s Miletićem, odnosno sa kandidacijskom listom za Europske izbore? Dakle, kao što sam rekla, mi se nismo razišli zbog europskih izbora, nego smo se razišli zbog čitavog niza događaja gdje nismo na kraju, pa ne mogu vam ja to reći, mi smo se svi nadali, mi smo svi sjeli nakon izbora. Nitko nije mislio, vi mene ovdje pitate zašto nešto nismo učinili ranije. Pa nitko nije mislio da ćemo se mi razići. Nitko od nas, mislili smo da ćemo neke razlike prevladati. I sjeli smo nakon izbora i pokušali ih prevladati. Ali na kraju, kad je svatko rekao što misli o svemu, nismo ih uspjeli prevladati. Dakle, ja vama nisam imala što reći ranije. Jer smo mi do zadnjeg časa raspravljali, gledali hoćemo li prevladati naše razlike. Na koji se način mogu prevladati te razlike? Nekom javnom,
javnim obraćanjem gospodina Miletića? Naravno da ne. Riječ je o našim unutarnjim odnosima, nikakva javna obraćanja. Kako kažete razilaženje u kampaniji? Je li možda jedan od prepora bio i to trebali podržati predsjednika Milanovića kao kandidata za premijera? To uopće nije bilo u kampanji. Da se konstantno spominje da je vaš suprug jako dobar. To su sve nekakva naklapanja koja nema veze s istinom, niti smo to stavili, bili na dnevni red u toku same kampanje, niti je to bio naš politički stav za vrijeme kampanje. Dapače, mi smo bili jedni od rijetkih koji su bili izrazito kritični, i Nino Raspudić i ja, oko činjenice da je Zoran Milanović ušao na ovakav način u kampanju. I to, u tome postoji i javni trag. Oni koji ulaze u kampanju na zadnjim mjestama na listima obično traže priliku loviti preferencijalne glasove. Jeste li se možda našli u neugodnoj situaciji pod dojmom da će doći do natjecanja između vas i gospodina Miletića u takvom slučaju, s obzirom na razlike koje postoje između vas? Činjenica da se Marin Miletić nalazi na nekom mjestu na listi, pa i zadnjem, nije razlog ili nekakvo natjecanje zbog kojeg ja tu listu ne nosim. Razlog zato se nalazi što sam smatrala da ne bi bilo vjerodostojno da nosim listu, zajedničku listu, sa kolegom koji se od mene javno ogradio. Ne znam zašto to zvuči toliko neobično. Pa to bi trebalo biti normalno ukoliko želite biti vjerodostojni. Jesi li na osobnoj razini pokušali prevladati te razlike, dakle daleko od očiju javnosti kamera, jedan na jedan ili u nekim krugovima unutar same stranke? Naravno da jesmo, svi smo ih pokušali prevladati. I zato smo i svo ovo vrijeme razgovarali i naravno da nitko nije sretan zbog ovog ishoda. Naravno da smo cijelo vrijeme razgovarali, puno smo razgovarali, mi smo puno toga prošli zajedno, ja nemam ništa za loše reći o svojim kolegama, u krajnjoj liniji i kolega Miletić, to je njegova bila politička ili ljudska procjena u tom trenutku i on je na nju imao pravo. Znači, mi smo svi razgovarali o svemu vrlo otvoreno i iskreno, međutim na kraju, kao i mnogim drugim životnim situacijama, nismo uspjeli pronaći zajednički jezik. To znači da on vjeruje da postoje suštinske razlike između vas dvoje, čim nije mogao pristati na to da se na neki način pomirite ili da on zagadi ono što je napravio? Nismo se uspjeli pronaći zajednički jezik i nije pitanje samo kolega Miletić, ovo je sad svejedno, ja sam rekla trenutno to aktualna situacija i mogu to koliko god puta treba ponoviti, zbog činjenice da se predala lista za Europski parlament, ali nije u pitanju Marin Miletić. Znači, i ne bih voljela i ne bih to jednu riječ koju ste izgovorili i ne bih u sučeljavanju na N1 kad ste rekli da, samo kratko i da, odgovor na jedno pitanje. Jesu li vam to svi zamjerili? I ne bih voljela da se priča tu svede na Marina Miletića. Znači drugi su zamjerili. Znači, to govorim oko ovoga. A što se toga tiče što oni meni jesu ili su zamjerili, to morate njih pitati. Pa jesu, nije primjereno da ja o tome govorim, oni će imati pres konferenciju sat vremena nakon, isto kao što mislim da niti želim, niti smatram da je primjereno da iznosim javno sve ono o čemu smo mi privatno razgovarali. Oni su znali da ću ja ovo reći, ja sam im to rekla jer je to istina i nisu imali nikakav problem s time i smatram da s obzirom na sve što je ranije izašlo, što je netočno, da sam trebala neke stvari ovdje razjasniti. Ali sve druge detalje, nemam potrebu. Točno što rekla, nego vas pitam jesu li vam i drugi stranci zamjerili to što vam je zamjerio gospodin Miletić, tu vašu jednu jedinu izgovorenu riječ u slučaju javljanja? Ja ću vam odgovoriti sljedeće. Imate pres konferenciju s njima za pola sata. Najprimjerenije je da to pitate njih. Što se mene tiče, moj stav pa i o toj temi bio je poznat i prije mog ulaska u politički život, dok sam još djelovala kao javna osoba i u tom smislu bio je poznati kolegama iz Mosta i ostala sam uvijek dosljedna u njegovom javnom artikuliranju. Sama tema se kao takva ne može svesti na da ili ne, ali ako moramo na taj način razgovarati, da, smatram da život treba štititi, da je to najveća vrijednost koju uopće imamo. Isto tako ne smatram da pobačaj treba biti unesen u Ustav, ali ako stvar na to treba li ga zakonski zabraniti iz različitog niza razloga, ne mislim da bi to bilo rješenje. Ali to ne znači da mislim
da pobačaj treba propagirati ili da život ne treba štititi. Dapače, moramo konačno početi o tome razgovarati izvan signaliziranja vrle. Ali to što ja od vas tražim nije indiskrecija. Dakle, mi ćemo sad imati priliku pitati gospodina Petrova. Dobro, odgovoriti u svoje ime. Možda on nije taj koji vam zamjerio, ali mene zanima je li bio u stranci još oni koji su to vama zamjerili. Vam sljedeće, znači ponovo, s obzirom da naše razilaženje nije se dogodilo zbog kolege Miletića i liste za Europski parlament, pa ni same te teme koju vi spominjete, nego čitavog niza događaja, to je li zamjereno ili nije, uopće nije temeljna stvar niti razlog u kojeg smo se mi razilažili. Jeste li vi predlagali onda, budući da je došlo do razilaženja i u sastavljanju liste, jeste li možda predlagali da umjesto vas na liste bude Nino Raspudić? Ne. Nikada, ni u kojoj kombinaciji, ni u jednoj izrečenoj rečenici nije postojala opcija, niti želja, da Nino Raspudić bude na listi za Europski parlament. I dalje se čeka zapravo formiranje Sabora. Rekli ste, za sada ćete djelovati kao nezavisni zastupnici, međutim, vi i gospodin Raspudić imate dva mandata. Hoćete li možda ući nekakve pregovore sa nekom od stranaka, hoćete li možda podržavati nekakvu vladu ili ćete svoj politički mod nastaviti isključivo ovdje? Jel vam sve što zvolite, plan B? Znači, naš politički stav o razvoju situacije u ovoj zemlji oduvijek je bio jasan i ostaje principijelan. Nikakva suradnja sa HDZ-om nije moguća, dakle ne dolazi u obzir, nema nikakvih pregovora, niti ih može biti. Što se svega ostaloga tiče, smatramo da oporbene stranke trebaju sjesti za zajednički stol i vidjeti koje su im mogućnosti na raspolaganju, ali prije nego što se to dogodi ili u trenutku dok se to događa, ne želim ni na koji način odmagati mogućoj suradnji, prozivajući ili lijevu ili desnu oporbu, nabrajući s kime sve ne bih išla i tome slično. Dakle, ja sam vam rekla što nama nije prihvatljivo. Nama nije prihvatljiva suradnja sa HDZ-om. Nama je u interesu da se vidi sve mogućnosti koje postoje, da se ova politička situacija prevlada na način da HDZ opet ne dođe na vlast, pogotovo imajući u vidu činjenicu da ukoliko to učini, to će biti u sklopu jedne trgovačke koalicije koja Hrvatskoj donosi mračnu budućnost, jer će na dnevnom redu biti i u praksi ne ideologija oko koje se sad samo deklarativno lome koplja, nego rasprodaja javnih poduzeća i poklapanje svih ostalih neovisnih, ako ih uopće više postoji, institucija. Nama je taj razvoj događaja apsolutno neprihvatljiv.